Glava 9. Iscjeljenje oduzetoga, pozivanje apostola Mateja, o grešnicima, pokajanju i postu, vaskrsenje Jajirove kćeri, liječenje bolesne žene, dvojice slijepaca i drugih, o žetvi i poslanicima. I ušavši u lađu, pređe i dođe u svoj grad, i gle, donesuše mu oduzetoga koji ležaše na odru, i vidjevši Isus vjeru njihovu, reče oduzetome, ne boj se čedo, opraštaju ti se grijesi tvoji. I gle, neki od književnika rekoše u sebi, ovaj huli na Boga, a Isus vidjevši pomisli njihove reče, zašto vi zlo mislite u srcima svojim? Jer šta je lakše reći, opraštaju ti se grijesi ili reći ustani i hodi? Ali da znate da vlast ima sin čovječiji na zemlji opraštati grijehe, tada reče oduzetome, ustani, uzmi odar svoj i idi domu svome. I ustavši otide domu svome, a narod vidjevši zadivi se i proslavi Boga koji je dao takvu vlast ljudima. I odlazeći Isus odande vidje čovjeka gdje sjedi na carini po imenu Mateja i reče mu, hajde za mnom, i ustavši otide za njim. A kad jeđaše u kući, gle, mnogi carinici i grešnici dođoše i jeđahu sa Isusom i sa učenicima njegovim. I vidjevši to, fariseji rekoše učenicima njegovim, zašto sa carinicima i grešnicima učitelj vaš jede i pije? A Isus čuvši, reče im, ne trebaju zdravi ljekara, nego bolesni. Nego idite i naučite se šta znači, milosti hoću, a ne žrtvo prinošenje, jer nisam došao da zovem pravednike, no grešnike na pokajanje. Tada mu pristupiše učenici Jovanovi govoreći, zašto mi, fariseji, postimo mnogo, a učenici tvoji ne poste? A Isus im reče, e da li mogu svatovi biti žalosni dok je ženik s njima? Nego će doći dani kada će biti otet od njih ženik i onda će postiti. Jer niko ne meće novu zakrpu na staru haljinu, jer će zakrpa odadrijeti od haljine i gora će rupa biti. Niti se sipa vino novo u mjehove stare, inače se prodru mjehovi, a vino se prolije i mjehovi propadnu. Nego se sipa vino novo u mjehove nove i oboje se sačuva. Dok on tako govoraše njima, gle, knez jedan dođe i klanjaše mu se govoreći, kći moja sad umrije, nego dođi i stavi na nju ruku svoju i oživjeće. I ustavši Isus pođe za njim i učenici njegovi. I gle, žena koja je 12 godina bolovala od tečanja krvi, pristupi sastrag i dohvati se skuta haljine njegove. Jer govoraše u sebi, ako se samo dotaknem haljine njegove, ozdraviću. A Isus, obazrevši se i vidjevši, reče, ne boj se kćeri, vjera tvoja spasla te je. I ozdravi žena od onoga časa. I došavši Isus u dom knežev i vidjevši svirače i narod uskomešan, reče im, odstupite, jer djevojka nije umrla, nego spava. I podsmijevahu mu se. A kad istjera narod, uđe i uhvati je za ruku i ustada djevojka. I pronese se glas o ovome po svoj zemlji onoj. A kad je Isus odlazio odande, za njim iđahu dva slijepca, vičući i govoreći, pomiluj nas, sine Davidov. A kada dođe u kuću, pristupiše mu slijepci i reče im Isus, vjerujete li da mogu to učiniti? A oni mu rekoše, da, gospode. Tada se dohvati oči u njihovi govoreći, po vjeri vašoj neka vam bude. I otvoriše im se oči i zapreti im Isus govoreći, gledajte da niko ne dozna. A oni izišavši, razglasiše ga po svoj zemlji onoj. Kada pak oni izlažahu, gle, dovedoše mu čovjeka nijema i bjesomučna. I pošto izna demona, progovori nijemi. I divljaše se narod govoreći, nikad se to nije vidjelo u Izraelju. A fariseji govorahu, pomoću kneza demonskog izguni demone. I prohođaše Isus po svim gradovima i selima, učeći po sinagogama njihovim i propovjedajući evanđelje o carstvu i iscjeljujući svaku bolest i svaku nemoć u narodu. A gledajući mnoštvo naroda, sažali se na njih jer bijahu smeteni i napušteni kao ovce bez pastira. Tada reče učenicima svojim, žetve je mnogo, a poslenika malo. Molite se stoga gospodaru žetve da izvede poslenike na žetvu svoju.